Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje tjednog izbora. Evo što izdvajamo ovoga tjedna. Održana sjednica Gradskog vijeća grada Slavonskog Broda. Simpozij o dijabetesu okupio brojne stručnjake u Slavonskom Brodu. Na ušću Mrsunje u Slavu postavljena turistička informativna ploča s podacima o srednjovjekovnoj utvrdi Brod. I ovoga 8. u mjesecu hodočasnici hodočastili u svetište Gospe Brze pomoći. U petak je održana sjednica Gradskog vijeća grada Slavonskog Broda, 9. po redu. Na dnevnom redu bio je akcijski plan zagađenja zraka, a o aktualnim temama razgovaralo se naravno na aktualnom satu. Evo tema. Moram reći da je ovo alibi plan, a ne akcijski plan, i takav plan mi ne možemo, nažalost, podržati i mi ćemo biti suzdržani. Taj plan on je napisan kao općena strategija, uopće nema veze sa akcijskim planom provedivosti, jer nisu zadani točni rokovi ni financije od strane grada koji bi subvencionirali one onečišćivače koje bi trebali, i točno rokovi koji su propisani, u kojem roku će se što odraditi, u kojim iznosima će se građani financirati. U akcijskom planu navedeni su izvori zagađenja i mjere kojima bi se zagađenje moglo smanjiti. Zanimljivo, iako se godinama spekuliralo o tome što najviše onečišćuje zrak, a kao glavni krivac navodila rafinerija, struka je pokazala da su glavni izvor onečišćenja ipak mala ložišta. E sad, druga stvar što ja mislim da nisu podaci baš najbolje izraženi što se tiče, jer ovdje vi ne možete napraviti razliku između ložišta i preko se loži, imate mala kućna ložišta. To je razlika od 150 metara koliko je Sava široka, znači sigurno da ima tog zagađenja. Ali mi ovdje ne govorimo o pravom odnosu zagađenja koja dolaze iz Doboja, iz Zenice, iz Tuzle, koja dolaze do grada Slavonskog Broda. Gradske vijećnike zanimalo je i sljedeće. Ako želimo poboljšati kvalitetu zraka, šta je sa industrijom koja se nalazi? Koliko je njezin utjecaj na kvalitetu zraka? Bili su popisani zagađivači, ali nigdje nije bilo riječi o tome da će oni postaviti mjerne postaje u blizini najvećih, potencijalno najvećih zagađivača, a to je Sanžan Industries, drvna industrija, bolnica, zatim granični prijelaz. Od uzroka zanimljivije su i bitnije mjere. U akcijskom planu navedeno ih je 17, od informiranja i educiranja građana do izmještanja graničnog prijelaza i energetske obnove kuća. Među najvažnijim mjerama je i širenje plinske mreže. S obzirom na inflaciju i vrlo nepopularan energent u ovom periodu, ako neće se moći prijeći, znam da je sad problem, da li će se plinificirati, da li će biti plina, da li će ljudi prijeći i sve, znači da nam ta mjera iz iskustva mogu reći da će onda neke druge mjere morat podnijeti malo veći teret. Turistička zajednica grada Slavonskog Broda i Katedra za turizam Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu proveli su ovoga tjedna fokus grupe s dionicima u sustavu turizma. Glavna tema bila je kvaliteta obiteljskog smještaja. Nastavak je to projekta uspostava sustava dodjele oznaka kvalitete za objekte obiteljskog smještaja na području grada Slavonskog Broda, koji je započeo u ožujku ove godine. Mi sad trenutno u gradu Slavonskom Brodu imamo 925 ležajeva, od toga je 1/3 znači u privatnom smještaju. Ono što je bitno za reći da se lagano približavamo 2019. godini i da smo sad negdje s 31.10. znači bili na 37.900 15 noćenja. Znatno je to više nego prošle godine, ali i 92% od uspješne 2019. Najveći dio su inozemni gosti, znači oni su negdje na 56%, što znači da smo tu već prešli 2019. godinu po inozemnim gostima. Ono što mene posebno veseli, da u odnosu na nekakav prosjek Republike Hrvatske, gdje je prosječno iskorištenost kreveta negdje od 55 do 70 i nešto dana, što se tiče privatnog smještaja u gradu Slavonskom Brodu, on je iznad prosječan, ide od 4 do 6 mjeseci. U prvoj fazi smo kroz studiju ukazali na stanje i potencijale obiteljskog smještaja ne samo u gradu, nego u županiji i u regiji Slavonija. I sljedeći korak je definiranje kriterija po kojima bi se objekti mogli
kvalificirati da uopće dođu u tu kategoriju i u konačnici da dobiju tu oznaku kvalitete. U galeriji Rub u Slavonskom Brodu utorak je otvorena putujuća izložba fotografija u sklopu međunarodnog projekta PS Pokreni solidarnost, u kojem uz 5 zemalja, Poljsku, Španjolsku, Italiju, Francusku i Sloveniju, sudjeluju i škole iz Hrvatske, a među njima i 4 škole iz Slavonskog Broda, 3 osnovne i 1 srednja. I to na način da su učenici analizirali radove fotografa iz navedenih zemalja te poslali poruku solidarnosti. Hrvatsko inače se zove PS Pokreni solidarnost, a inače je međunarodni projekt, zove se Build European Solidarity Today, znači BEST. To zapravo financira europski projekt, financira ga EAKEA, ali u Hrvatskoj je koordinator recimo Centar za mirovne studije i u principu na međunarodnom nivou u njemu sudjeluje 6 zemalja, dakle Italija, Poljska, Španjolska, Francuska, Slovenija i Hrvatska. Prvi korak u projektu Pokreni solidarnost je zapravo rad na fotografijama, analizi fotografija i u principu se djecu uči kako, s obzirom da su bombardirani različitim inputima vizualnog tipa, kako analizirati fotografiju, kako ju pokušati razumjeti, a fotografije zapravo tematiziraju neke suvremene izazove koji su zanimljivi u svih ovih 6 zemalja, tako da su teme zapravo teme koje su birali učenici. Imamo tu nejednakost i siromaštvo, imamo rodnu ravnopravnost, imamo klimatske promjene, imamo diskriminaciju, rasizam, dakle neke aktualne teme ne samo na lokalnoj razini nego i globalno u principu. Fotografija prikazuje kako smo svi jednaki, da svi moramo biti zajedno u grupi i da se možemo igrati svi zajedno, da svi imamo ista prava u igri. Ova fotografija još prikazuje da nikog ne trebamo omalovažavati što je lošije od nas u nekome sportu. Ovoga je tjedna ususret Svjetskom danu šećerne bolesti u Slavonskom Brodu održan simpozij koji je ponovno okupio brojne stručnjake. Evo koje su poruke poslali. Radi se primarno o poboljšanju suradnje sa liječnicima obiteljske medicine i o našoj međusobnoj boljoj povezanosti u cilju da što ranije prepoznamo osobe visokog kardiovaskularnog rizika i da ih uputimo u naše kardiološke, dijabetološke, nefrološke ambulante u cilju prevencije komplikacija. Brojni vjernici iz cijele Slavonije i ovoga su 8. u mjesecu hodočastili u svetište Gospe brze pomoći u Slavonskom Brodu. Mnogi od njih redovito se vraćaju kako bi im Gospa uslišala molitve, želje i molbe, a nerijetko u svetištu pronalaze potrebnu utjehu. Zahvaljujući našem brodskom svetištu koje iz 8. u 8. privlači doista veliki broj hodočasnika i danas smo ovdje, zahvaljujući evo lijepom vremenu pa uvijek nekako veći broj hodočasnika dođe kad je ljepše vrijeme. Ja dolazim već godina, sigurno 30. Da ja ne idem u crku, ko zna kako se bilo. Bog mi da zdravlja, ne meni, moje obitelji, za svima za koga se molim, sve mi je to na svijetu. Da nije molitve, ko zna kako bilo. Dolazim već puno godina. U zahvalu sam dolazila, a sad dolazim je to iz čistih potreba. Gubitkom supruga s kojim sam redovito dolazila ovdje, sad dolazim da molim za našu unučad i djecu i za njegovu dušu. Tijekom hodočasničkog dana služeno je nekoliko svetih misa. Između misa molila se krunica, a svi koji su htjeli mogli su se ispovijediti. Središnju svetu misu predvodio je velečasni Anđelo Bartulica, župnik u Novoj Topoli i Aleksandrovcu u susjednoj Bosni i Hercegovini. Poruka za nas, za sve vjernike, je da Bog zna sve naše želje i sve naše potrebe. I ponekada kad se čini da Bog ne odgovara na našu nakanu, možemo ostati razočarani, ali važno je da budemo uporni i da pitamo Boga gdje ja moram da se mijenjam. Jer uglavnom kad Bog ne odgovara na naše molitve je jer mi nismo spremni primiti ono što mi tražimo. Brodska tvrđava nadaleko je poznata, međutim još uvijek je malo onih koji znaju da je u njenoj blizini prije no što je izgrađena postojala srednjovjekovna utvrda Brod.
Na ušću Mrsunje u Savu ovoga je tjedna postavljena turističko-informativna ploča s osnovnim informacijama kako bi građani o svemu saznali više. U početku, kako su oni bili relativno, ajmo reći, srednje plemstvo, nisu bili tako imućni. Ta utvrda je bila vjerojatno drvena i imamo naznaka da je bila drvena, no međutim, kasnije kako oni dobivaju na važnosti, ona se ruši i postaje nova kamena utvrda koja evo ima svoj životni vijek do nekog kraja 18. stoljeća. Sa ovim informativnom pločem željeli smo upozoriti brođane i podsjetiti da su u 2019. godine arheolozi prilikom radova na ojačavanju obala utvrde rijeke Save sa zapadne strane rijeke Mrsunje zaista pronašli temelje srednjovjekovne tvrđave Brod. Dakle, tvrđave iz 15. stoljeća, početka 16. stoljeća, iz vremena predturskog razdoblja, tvrđave i odnosno utvrde Berislavića, s kojom kreće prava priča o Brodu. Pravo na slobodno mišljenje u komunističkoj Hrvatskoj 80. godina prošlog stoljeća, kazneno-pravna represija, ideologija komunističkog režima o slobodnom iznošenju mišljenja, temeljni je sadržaj monografije povjesničara Ivice Miškulina, intrigantnog naslova Usta širom zatvorena, koja je predstavljena ovoga tjedna i u Slavonskom Brodu. Ovdje imate ekstremni primjer gdje režim putem elemenata vlasti pokušava nadzirati, upravljati i kažnjavati one koji po njegovom mišljenju govore nešto što nije u skladu sa opće prihvaćenim, ustaljenim, zakonskim, sankcioniranim dogmama. Kako navodi autor, komunistički režim pravno je reagirao na svaku vrstu kritike. Država iza koje je stajao je komunistički režim je odlučila svaku kritiku podvrći mogućnosti kaznenog pravnog procesuiranja i otpremiti vas u zatvor, recimo zbog izjave drug Tito boji kosu. To je smatrano uvredom predsjednika ili vrhovnog komandanta tadašnjega i mogli ste recimo završiti na između 8 mjeseci ili godine dana u zatvoru. A sada malo kulture. Po motivima dnevnika Ane Frank u srijedu je u koprodukciji tri brodske kazališne kuće, umjetničke organizacije Slavonski Broadway, satiričkog kazališta Mladih Slavonski Brod i kazališne družine Ivana Brlić-Mažuranić premijerno izvedena predstava Ana. Evo Daška atmosfere. Ovo je baš nešto još veće. Ne umanjujem naravno ni tko leži, ne bježi ni ništa, ali ovaj rad, ovaj način rada i ovaj projekt je ono baš jako veliko i meni je još nestvarno da, evo sad, da će sad publika ući. Publika je ulazila simbolično kroz bodljikavu žicu uz jezive zvukove kakvi su nekada odzvanjali koncentracijskim logorima. To je proces jedan neki koji je od 5. mjeseca zapravo mi radimo. Od 5. mjeseca je išlo čitanje, pa zatim skraćivanje dramaturške obrade. Jako bi se volio zahvaliti i Darima Taj-Čagičić koja je zapravo nam pomogla u tome da to skratimo na jedan ljepši način. Veliko hvala Andriji Krištofu koji je uletio, koji je trebao biti samo ovako vanjsko oko, ali je uletio kao suradnik zapravo na sjenama i jako nam je pomogao oko sjena i razigrao sjene, tako da ovo je preostalo od neke moje male ideje, moje male želje, malog sna da napravim nešto s Dorom dok je još bila 8. razred. Prelačno je nešto dosta veliko, ja bih to rekao. Na kraju izbori sportskih vijesti, košarkaši Marston je prema svim očekivanjima i ambicijama otvorili su s pobjedama novu sezonu u drugoj ligi Istok. Među 9 klubova Brođani su u Đakovu nakon prva 3 kola jedini neporaženi, a to će se promijeniti nakon ovog vikenda. Naime, međusobno će se na Vijušu sastati ove dvije ekipe, tako da ćemo nakon njihove utakmice u ovom natjecanju imati samo jednu momčad bez poraza. Nadaju se košarkaši Marsonije da će to biti oni. Ušli smo maksimalno disciplinirano u utakmicu i već u prvoj četvrtini napravili 20 razlike. Pokušao sam već u drugoj četvrtini da svi igraju, tako da smo ono zamijenili praktički drugu petorku. Ta petorka baš nije reagirala najbolje. Međutim, do poluvremena smo zadržali tu razliku. U drugom poluvremenu ponovo smo pokušali neke rotacije, pokušali se utrenirati i obrambeno i napadački za
praktički sljedeću utakmicu koja nam je s Đakovom. Evo da, utakmicu smo super otvorili i utakmica je praktički bila riješena u prvoj četvrtini i onda smo malo pomiješali sa sastavom i ekipom i evo, uspjeli smo doći do pobjede. Druge. Pa mi smo mislili da će mi igrati njihov najbolji igrač, Hoffman, tako sam čuo, ali evo, on danas nije igrao pa smo praktički lagano ovo riješili. Da. Mislim da smo dobro, moramo se još malo samo igrati i mislim da će biti to to. Igrao sam i sa Špeharom i Maskaljevićem, znam šta oni mogu donijeti ekipi, tako da bit će to sve super. Toliko od nas za ovaj tjedan. Pratite nas ponovno sljedeće nedjelje samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana i doviđenja.